opaka bolest je bila takva da je uzela našeg Zlatka. Zlatko Škorić je ne samo veliki športaš, veliki nogometni vratar, on je veliki čovjek. U Dinamu je proboravio 9 godina. Odigrao je blizu 300 utakmica. I ne samo ja, mnogi ljudi od struke i znanja ubrajaju ga u najveće vratare uz Monsidera, kojeg je građanski nogometni klub imao u svojoj 100-godišnjoj povijesti. Teško mi je sad u ovim trenucima pričati i pronalaziti riječi za naš oproštaj sa tobom, oproštaj koji nas je sve skupa duboko pogodio i ranio, gotovo dotukao. Mislim da se svi mi i svi sada prisutni i svi naši navijači i šire i svi ljubitelji sporta osjećaju kao da je jedan dio od nas otrgnut. Nađe vječni mir u Božjem raju i neka ti je vječna slava i hvala. Ali smo svi zajedno objedinjeni u jednoj tuzi i u jednoj radosti. Tuzi zato što on se Zlatko napustio, ali je ostavio dosta djela i akcija iza sebe koje ćemo pamtiti. A radosti zato što smo većina nas s njim živjeli od ranih dana, od kadetsko-juniorskih dana do današnjih dana, puno toga proživjeli.